Glagolski oblici. Glagoli su riječi kojima izričemo radnju, stanje i zbivanje. Možemo ih podijeliti po značenju na glagole radnje, glagole stanja i glagole zbivanja. Po predmetu radnje na prijelazne, neprijelazne i povratne glagole. Po vidu na svršene i nesvršene glagole. Glagolski se oblici dijele na neodređeni glagolski oblik, glagolska vremena, glagolske načine, glagolske priloge, glagolske pridjeve i glagolsku imenicu. Neodređeni je glagolski oblik infinitiv koji se tvori nastavcima ti i či, na primjer pjevati, misliti, ići, peći. Glagolska vremena mogu biti jednostavna i složena. Jednostavna se sastoje od jedne riječi i tvore se nastavcima. To su prezent, aorist, imperfekt. Složena se sastoji od dviju ili više riječi, a to su perfekt, pluskvamperfekt, futur prvi i futur drugi. Prezent je sadašnje vrijeme koje se tvori nastavcima am, em, im i jem. Na primjer, pjevam. Aorist je prošlo svršeno vrijeme koje se tvori od svršenih glagola dodavanjem nastavaka oh, osmo, oste, oše, kada osnova završava na suglasnik, i nastavaka h, ništa, ništa, smo, ste, še, kad osnova završava na samoglasnik. Na primjer, zapjevah. Imperfekt je prošlo nesvršeno vrijeme koje se tvori nastavcima ah, aše, aše, asmo, aste, ahu, jah, jaše, jaše, jasmo, jaste, jahu, ijah, ijaše, ijaše, ijasmo, ijaste, ijahu. Na primjer, pjevah. Perfekt je prošlo složeno vrijeme koje se tvori od nenaglašenog prezenta pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog. Na primjer, pjevao sam. Pluskvamperfekt je pretprošlo glagolsko vrijeme koje se tvori od perfekta ili imperfekta pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog. Na primjer, bijah pjevao i bio sam pjevao. Futur prvi je buduće vrijeme koje se tvori od nenaglašenog prezenta pomoćnog glagola htjeti i infinitiva. Na primjer, ću pjevati. Futur drugi je predbuduće vrijeme koje se tvori od svršenog prezenta pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog. Na primjer, budem pjevao. Glagolski su načini imperativ, kondicional prvi i kondicional drugi. Imperativ se tvori od glagolske osnove i nastavaka. Nastavci se dodaju drugoj osobi jednine, te prvoj i drugoj osobi množine. Imperativ nema oblika za prvu osobu jednine, jer ne možemo sami sebi zapovijedati, savjetovati sebe ili moliti sebe. Treća osoba jednine i množine imperativa izriče se tako da prezentu dodamo česticu neka. Na primjer, neka pazi, neka pokuša, neka pjeva, neka paze, neka pokušaju, neka pjevaju. Kondicional prvi tvori se od aorista pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog. Na primjer, bih pjevao. Kondicional drugi tvori se od kondicionala prvog pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog. Na primjer, bio bih pjevao. Glagolski prilozi mogu biti glagolski prilog sadašnji i glagolski prilog prošli. Glagolski prilog sadašnji tvori se od nesvršenih glagola tako da se trećoj osobi množine prezenta doda nastavak či. Na primjer, pjevajući. Glagolski prilog prošli tvori se od svršenih glagola tako da se infinitivnoj osnovi doda nastavak vši ili avši. Na primjer, zapjevavši. Glagolski pridjevi mogu biti glagolski pridjev radni i glagolski pridjev trpni. Glagolski pridjev radni izriče radnju koju netko obavlja. Tvori se od glagolske osnove i nastavaka o, ao,
la, lo, li, le, la. Na primjer, pjevao. Glagolski pridjev trpni tvori se od glagolske osnove i nastavaka n, n, jen i t. Na primjer, pjevan. Glagolske imenice imenuju neku radnju. Glagolska imenica tvori se od glagolskog pridjeva trpnog i nastavka je. Na primjer, pjevanje.